Stisnite se udobno. Nekoliko puta duboko udahnite i izdahnite. Pratite kako se kreće vaš dah. Svakim izdahom opustite se sve više i više. Vizualizirajte kako se iz vaših stopala duboko u središte Majke Zemlje spuštaju svjetlosna korijenja. Postavite u mislima ili na glas svjesnu namjeru: ja se uzemljujem sada i ovdje. Udahnite i izdahnite. Vizualizirajte kako se kroz cijelo vaše tijelo penje prekrasan svjetlosni stup biserno-bijele svjetlosti, koji se u području vaše krunske čakre na vrhu glave širi u svjetlosnu krošnju, vrh koje vas usidrava u središte vašeg izvora postojanja. Udahnite i izdahnite. Proširite biserno-bijelu svjetlost u stablo oko sebe, čije korijenje duboko u središtu Majke Zemlje, a krošnje u vašem izvoru postojanja. Postavite svjesnu namjeru: ja iz svog polja izbacujem sve ono što ne ima moj autentični, legitimni energetski potpis kroz sav prostor i vrijeme i kroz sve razine mog postojanja. Postavite svjesnu namjeru: ja poništavam djelovanje izbačeno na svim razinama mog postojanja, kroz sav prostor i vrijeme. Udahnite i izdahnite. Postavite namjeru: ja sada i ovdje vraćam sve energije koje imaju moj autentični, legitimni energetski potpis i vraćam ih u sve razine mog postojanja. Udahnite i izdahnite. Pozovite sada svoje autentične anđele čuvare, anđele učitelje, anđele iscijelitelje, duhovne vodiče, da budu s vama. Izrazite svoju svjesnu namjeru da im dopuštate da vas čuvaju, vode, podučavaju i iscijeljuju. Blagoslovite ih i zahvalite im. Dozvolite svojim anđelima i čuvarima da oko vas na svim razinama vašeg postojanja, kroz sav prostor i vrijeme i sve genetske linije, postave zlatnu zaštitnu kuglu, ispunjenu zaštitnom zlatnom svjetlošću, koja ispunjava svaki i najmanji dijelić vašeg postojanja. Izrecite svjesno, jasnu namjeru da kroz zlatnu svjetlost može k vama doći samo ono, ona i ona koji dolaze za vaše i njegovo njezino najviše dobro.
Udahnite i izdahnite. Pozovite sada anđele saznanja, spoznaje, mudrosti, plemenitosti, ljubavi, mira, istine i krunskog anđela da vam pomognu u ovoj meditaciji. Udahnite i izdahnite. A sada polako spustite svjesnost u svoju prvu čakru, koja predstavlja poduke vezane za materijalni svijet. Zamolite Arhanđela Urijela da vam pomogne iscijeliti sve razine vaše prve čakre. Svakim udahom punite svoju prvu čakru sve više i više iscijeljujućom crvenom energijom uz blagoslov Arhanđela Urijela. Svakim izdahom otpuštajte sve više i više blokada i nepodržavajućih emocionalnih i misaonih formi i obrazaca iz prve čakre. Dišite crvenu svjetlost. Vizualizirajte svoju prvu čakru ispunjenu sjajnom crvenom energijom kako vibrira i vrti se u ritmu koji podržava vaše svjesno postojanje na planeti Zemlji. Sebi izrecite sljedeće afirmacije. Sve je jedno. Ja sam jedno sa svim što postoji. Ja hoću živjeti. Energija zemlje me iscijeljuje hranu. Ja igram igru materije s radošću. Ja volim svoje tijelo i dajem mu ono što mu treba. Ja volim zemlju. Ja mirišem. Moji bubrezi i kralježnica su zdravi i funkcioniraju savršeno. Ja s lakoćom uklanjam strahove i ljutnju. Ja sam vrijedan. Ja razumijem svoju ulogu u životu. Ja sam u potpunosti prizemljena. Ja sam puna snage i energije. Moja snaga je živa i neizmjerna. Moj život je ispunjen svime što mi je potrebno. Meni su dostupne sve stvari koje poželim. Ja sam slobodna od svoje prošlosti.
Ja se s povjerenjem prepuštam toku života. Zahvalna sam za blagostanje u svom životu. Ja jesam sada čvrsto usidrena u ljubavi i radosti. Svakoga dana gledam naprijed sa radošću i imam divna iskustva i doživljaje. Hrabrost i samopoštovanje određuju moj život. Mogu doći do svih mojih iskustava na opušten i miran način. Imam moć, snagu i sposobnost stvoriti nešto od ničega u životu. Ja sam živa, puna ljubavi i radosti života. Ljubav i radost opisuju moj život. Našla sam najbolje za sebe i unosim nove dimenzije s radošću. Od danas je u svakom pogledu sve bolje i bolje. Podižem se iznad prijašnjih ograničenja i prihvaćam puninu života s radošću. Vjerujem svom životnom putu i prihvaćam ga. Volim život i život voli mene. Još nekoliko trenutaka udišite predivnu crvenu svjetlost u svoju prvu čakru. Zahvalite se Arhanđelu Urielu, svim predivnim anđelima i duhovnim bićima koji su vam bili podrška i pomoć u ovoj meditaciji. Potpuno ste posvijestite prostor i vrijeme u kojem se nalazite. Duboko udahnite i izdahnite. Lagano se protegnite. I kada ste spremni, otvorite oči.